Karamel torta sa turskim keksom sastojci potrebno je 800 ml mleka, 8 kašika šećera, 2 kesice pudinga sa ukusom karamele, 2 kašike gustina, 125 g maslaca, margarina, 30 komada turskog keksa, 100 g šlag krema, čokoladnog 200 ml mleka priprema puding i gustin pomešati pa usuti 200 ml mleka i dobro izmešati da ne ostanu grudvice u mleka staviti šećer i zagrejati, ali da ne provri. Usuti puding i gustin i na umerenoj temperaturi mešati da se zgusne. Skloniti sa dodati maslac, margarin i izmešati da se otopi i sjedini. Vruću smesu sipati u kalup, 25x10x8, obložen folijom. 5-6 kašika fila odvojiti u činiju. Poređati kekse uspravno, 4x5 komada. Odvojen fil staviti preko keksa i od još red keksa. Pokriti folijom i staviti u frižajder da se dobro ohladi i stegne. Skloniti foliju i tortu staviti, prevrnuti kalup na tacnu. Umutiti šlag sa mlekom i ukrasiti tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe